Hej ljudi, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u novi Vlogmas. U današnjem videu ću dekorirati hodnik i onaj dnevni dio kuće, a što se tiče ostatka vjerojatno neću ništa raditi, ali ako budem vidjet ćete naravno u nekom od idućih videa. I ako se veselite vidjeti što vas čeka sve u ovom videu, bacite lajkić, recite mi u komentarima za kakve boje ili temu ste se vi odlučili ove godine i naravno ako još niste, pretplatite se na moj kanal, to je totalno besplatno i samo ću vam se češće prikazivati moje videe. Evo ovako, znači ja sam tu hodnik stavljala onu girlandu iz Iska koja je dosta realistična, morala sam kupiti još dvije jer sam išla ovaj puta sa malo drugačijim načinom tu gore, da se preklapa onako da pada zapravo i sa jedne i sa druge strane, jer ne znam, htjela bi ja to napraviti sa svih strana, ali ovdje je zid tako da ne mogu, pa sam stavila ovako ove obične kaskade i ostavila sam dosta ovako na onom rubu. Stavit ću ove lampice koje sam uzela u Konzumu, imaju ih 20 metara i onako skoro su obične, i ova zvonce iz Vinkoproma ovdje na ovaj dio, spojit ću ih onako sve zajedno, sva tri. I u ovom trenutku sam bila skužena da se David zapravo boji lampica, znači dok su bila ugašene sve super, kad sam ih uključila u struju, kad su se upalile, znači stalno je bježao od njih. Tako da mi je to bilo presmiješno, čak i ovdje kad sam ga držala dok smo ovo radili, znači nije ih htio ono ni blizu. Pa mi je to baš bilo smiješno. Imala sam i više nego dovoljno lampica, pa sam pustila je onako na duže i ispreplala kroz girlandu, tako da je izgledalo baš dosta bogato. I vidjeli su u one kutiji jutu, onako od nje sam htjela napraviti mašne, ali mislim da totalno nema potrebe. Ova girlanda i lampice govore same za sebe, a ovi zvončići su mi ispali divni. Imali su na sebi svaki onako jedan dio jutene špage, pa sam ja to povezala onako jedan za drugi i to je to. Na ova troja vrata sa prijeke strane od Davidove sobe, spavače i kupaonice sam stavila ove neke poluvjenčiće koje imam od prošle godine iz IKEA, mislim da su 100% zapravo iz IKEA, i bazam se na dekoriranje ovog ormarića. Ove godine sam baš htjela koristiti ove lijepe kućice iz Lidla. Imam još onako jednu ekstra koja je dosta slična, ali nije mi stalo, tako da nemam pojma što ću s time na kraju napraviti. Vidjet ćete vjerojatno u house tour videu. I bacamo se sada u dnevnu sobu. Bor ste vidjeli, dolje će vam biti link, i sa lijeve strane u kucanku, kao što vidite, stavila taj mali borić. Jaslice su tamo u sredini ispod TV-a. I još jedan trik kako da ih David ne dira, stavila sam lampice. I vidjeli ste sada ovih par nekih ukrasa za bor drvenih koje sam ja zapravo zaboravila staviti. Ostali su mi u uredu, oni su iz IKEA, pa sam ih još sada objesila na bor. I bacam se na regal. Mislila sam iskreno da će mi biti puno kompliciranije nešto napraviti na regalu, ali moram priznati da je ovo bila jedna od, ajmo reći, najlakših godina što se tiče dekoriranja regala. Neke stvari sam već unaprijed znala kako ću staviti, poput borića i kućica. Doduše, što se tiče kućica, u ovom trenutku kad sam ja ovo slagala nisu mi još sve stigle. Uspjela sam naručiti sa Sinsea i velike i male. Stigle su mi u ovom trenu bile samo male i stvarno su bile onak jako male. I kad dođu velike, onda kažem, vidjet ćete vjerojatno se u nekom od idućih videa kako će ispasti. Neke stvari sam čak i zadržala na policama od prije, što inače nikad prije nisam radila. Uvijek sam znala apsolutno sve maknuti i staviti samo božićni dekor. A sad sam nekako samo sve nešto prerazmjestila i ubacila još dodatno. I naravno maknula sam dosta toga, svoj život cvijeće, dosta knjiga i tako. Ali manje je bilo posla nego prijašnjih godina. I ova tu zapravo polica, ta desna, uvijek mi puno bolje ispadne. Vidite da je ostalo baš dosta tih nekih običnih stvari. Ja sam samo ubacila neke još božićne pahuljicu ovu dolje i gore onaj mali kao za topiti vosak. I bacam se sada na ovaj stol. Blagovanski vijenac, adventski je već tu, zato što kad sam ja ovo dekorirala već je i prošla prva adventska nedjelja. I naravno morala sam prvo prebrisati stol jer se ovi podmetači koji su bili sad oni iz Pepka toliko onako truse da od njih uvijek ostane hrpa mrvica. I stavila sam sada ona dva što sam imala iz IKEA i ona dva nova iz Vinkoproma. I ti iz Vinkoproma su mrvicu manji, ali su, kao što vidite, boje identične i ovako sam ih izmiješala tako da se baš ne primijeti.
I stavila sam ovu girlandu koja je Ilane bila ovdje, ona je iz IKEA, ali koliko sam vidjela na stranicama, nemaju je ove godine, a meni je stvarno predivna. Zapravo, Ilane i preklana je bila na onoj komodi što je sada u Davidovoj sobi. I ove lampice koje sam bila stavila su bile malo too much, to su iste one iz Lidla što imam na boru, pa sam ih kasnije zamijenila, vidjet ćete u nastavku videa. I iako sam prošli puta rekla da neću ništa stavljati više gore na kuhinju, jer mi je to kao lana bilo too much, ove godine sam opet to napravila, samo sam stavila onu girlandu iz Ofertissime koja je dosta jednostavnija, onako manje toga ima, pa mi nekako ljepše izgleda malo. I ove kućice koje smo lani ja i tata radili sa svijećama, malo su mi se svijeće pokidala i nakrenila i tak svaš nešto, moram to još ispraviti, ali to mi je super slatko ispalo. Stavila sam na šank jer je za šank mi je bilo dosta teško dekorirat, jer mora biti ono da izgleda lijepo i s jedne i s druge strane, a kućice su lijepe s jedne i s druge strane, tako da eto. Stavila sam hrpu vjenčića, ni ne sjećam se di su lane, bili bi vjenčići. Uglavnom, ali lani sam ih kupila pa sam ih sada stavila na kuhinju i na napu. I kao što vidite, falilo mi girlande za ovaj ormarić mali tu sa šalicama, ali do kraja videa ćete vidjeti što sam tu napravila. Sad se bacam na dekoriranje ove police koju baš nije jednostavno dekorirati zbog ove kosine. I kad sam skužila zapravo što želim tu staviti, kao što vidite u kuhinju sam ubacila dosta crvene, što nije bio slučaj sa ostatkom ovog dnevnog dijela, ali baš mi je to onako ok. Ja sam se malo izdovoljila sa crvenom, a opet nije mi too much u cijelom prostoru. I tu policu sam malo kasnije redekorirala, odnosno ubacila sam nešto drugo jer mi je onaj tanjur i ona daska stalno su mi klizili i padali, ali vratit ćemo se još na to. Ovdje na coffee baru sam ja zapravo htjela nešto sasvim drugo, ali nisam mogla pronaći nikakvu lijepu policu za šalice s kojom bi sakrila ovu utičnicu i taj, kak se to zove, lopov. I trebam neki zapravo sa tri jer moram sad uključiti i ovu zvijezdu. Ta zvijezda je iz IKEA od prije par godina i nemaju sad trenutno baš tako neku običnu, imaju sve neke malo drugačije su. Prošle godine i ove godine su bile drugačije. Bacila sam ovu girlandu od umjetnog eukaliptusa i tak nekog zelenila u pozadinu i vidjeli ste da sam stavila par tih šarenih božićnih šalica i jedan vijenac na ogledalo. I stavila sam na stolice ove mašne, međutim, ja ne znam, meni je ta juta toliko smrdila da se me na kraju to maknula, nisam mogla, stavila sam i uprati, sve se raspalo. I kad sam već bila pri kraju sa dekoriranjem, odlučila sam napraviti ove božićne kolačiće. Bila sam s tatom na brzinu, otišla u Lidl prije podne i našla to onak, mislim da je za 20 kuna bio taj miks. Trebalo se samo dodati jedno jaje i maslac i ovaj gotovi miks je bio, dobio se čak i kalup, odnosno ona modla za izrezivanje, ove kuglice za ukrašavanje i zeleni onaj neki, kak se to zove, kao icing, ali budete vidjeli. Uglavnom zamjesi se, stoji pola sata u hladnjaku i već se onda može razvaljati. I ja iskreno nisam baš neki veliki ljubitelj ovakvih keksa, ali ovi su fantastični. Znači, radila sam točno onako kako je pisalo, razvaljala na tanko i pekla sam na 180, točno 8 minuta, baš sam ono upalila tajmer. I druga tura nisam, pa su malo se jače ispekli, ali ovi koji su se točno pekli, ali koliko treba, su ispali savršeni. Znači, ja nikad u životu nisam tako fine kekse jela. Tako da razmišljam da, umjesto da kemijam ponovo ove godine i isprobavam neke razne recepte, kupim još jednu kutiju ovih i to bit će nam dovoljno. Vidite ovo kako je super ova zelena boja. Kasnije sam dodavala još malo vode i onda su mi ispali previše razvodnjeni, ali ako radite sve točno po receptu kako piše na kutiji, ispašće ju savršeno. Evo, ove kuglice sam dobio za ukrašavanje. Mislila sam ja to onako kao malu girlandu od toga napraviti ili nešto, ali nekako me baš nije išlo, stalno su mi ispadale negdje sa strane gdje baš nisu trebale i nisam uspjela to sve ni potrošiti jer ja sam vam samo pola vrećice tog zelenog icinga napravila jer sam kontala da nisam znala kakvog je okusa, a ovako su keksi bili fini preko da ih ne upropastim. Uglavnom, eto, to sam sredila i ovo je sada, zapravo danas, ujutro, prije podne. Trebala sam dovršiti još neke stvari pa sam stavila ove jastučnice, oprala mi se bila ova deka
i osušila, pa sam ju stavila i u uredu sam zamijenila lampice i uzela ove jedne na baterije da ih mogu staviti na bor, jer su sve ostale koje sam imala bile prevelike, a one lampice na baterije koje sam imala od prošlih godina, nemam pojma gdje su, negdje sam ih stavila i naravno ne mogu ih naći, isto kao i one male Boriće iz Davidove sobe. Našla sam ukrase lampice i stala kod njega, a Borića nema. Uglavnom, evo gac, objesila sam čak i ove čarape ukrasne i vraćam se sada na ovaj ormarić. Tu sam našla jednu granu ovako sa tim crvenim detaljima i ni ona nije bila baš full dovoljno dugačka, pa sam ju malo raširala i dodala još malo zelenila i nešto crveno i na kraju je ispalo sasvim ok, tako da sad izgleda ono da je sve prekriveno sa girlandom. Općenito ovako na radne ploče nisam ništa previše htjela stavljati, samo sam zamijenila vazu sa ovim Borićem i stavila jednu božićnu svijeću i donijela sam od dolje kad sam tražila ove, a ono za ormarić, našla sam još ove bobice bijele pa sam se sjetila da bi njih mogla staviti umjesto onog što je već tu stajalo. I evo vidite, ova kućica je ta iz Sinsea, ubacila sam lampice dalje kod jaslica i htjela bih još neke lampice tu među kućice staviti, ali mislim da ću kupiti dvoje baš male pa ću staviti sa svake strane po jedne i onda ću biti to što se tiče samih tih lampica, jel? Odnosno svjetla, bit će onako ravnomjerno, ovo je sad malo, znači tu je bor i ovo sve, a onda taj regal nekako mi je ko prazan. Iako naručili smo novi TV koji ima ovaj ambient lighting, pa možda će i to malo drugačije onda izgledati. Pa budemo vidjeli, kažem, sve ću vam pokazati kad bude došlo. Evo vidite sa koliko ljepši izgleda ova girlanda na šanku sa ovim lampicama. Doslovno muž mi je rekao kao, evo, bori te lampice na tom šanku i ne moramo ni paliti svjetla. I stvarno baš je jako je bila blještava, ova girlanda se nije ni vidjela praktički od tih lampica. I evo sad malo vam pokazujem kadrove kako izgleda. Čak sam u ove tri šalice što su kupu sa poklopcem sam stavila šećer. Da ne moramo ga sad kad smo se navikli da je tu. I evo kuhinja, ne znam, ali nekako ne izgleda mi baš nešto previše. U prozor nisam ništa, samo ova dva Borića i evo ova polica. Znači ubacila sam isto jednu girlandu od eukaliptusa. A Davidu su došli pokloni sa mali zakladi što sam naručila. Mislim, ne samo za njega, nego sam naručila i za bratiće njegove isto neke stvari, pa eto se danas došao, on je to sve otvorio naravno, ali dobro, i vidite ovaj difuzor kak je predivan, ovo gore je keramičko i onak, wow. I ništa ljudi, to je to što se tiče današnjeg videa, znam da nije baš nešto previše dugačak, ali evo pogledajte još neke od prije pa da dobijete još malo ideja i možete mi reći dolje u komentarima kakve videe još želite od mene u ovom adventskom razdoblju i vidimo se preksutra u novom. Ćao!